promijenili metodologiju dodjele nagrada. Više ne dodjeljujemo nagrade prema, ne znam, prometu, porastu cijene i tako dalje, već smo sve te faktore u stvari saželi u jednu nagradu i dodjeljivati ćemo zlatnu, srebrnu i brončanu nagradu u području izdavatelja i u području naših članova, te uobičajene dvije kategorije: nagradu za doprinos razvoju tržišta kapitala i doprinos edukaciji na tržištu kapitala. 5. godinu za redom mi osvajamo prvu nagradu. I zbog toga mi je izuzetno čast i zadovoljstvo da je naš trud prepoznat iz godine u godinu. Mi se stvarno iz godine u godinu pokušavamo biti što bolji u svim aspektima. Ono na što smo posebno ponosni ove godine jest naša kvaliteta i naš napredak u izvještavanju o održivosti, ne samo u izvještavanju, nego cjelokupan napredak koji radimo u održivom razvoju. Ova nagrada nas samo dodatno motivira da budemo još bolji i da nastavimo sa ovako dobrim radom i sa izvrsnošću.